Sad je već bolje, a Miki? Kad ti izgledaš dobro, ja izgledam dobro. A ja izgledam dobro. Znao sam. Uvijek kada operem auto, nebo se smrači i padne kišurina. Moja bebica! Hej! Mislio sam da igramo bez kontakta. Što? Nema takvih pravila. Nema? Odlično! Da! Ne mogu vjerovati da je to upalilo. Ljudi, morate ovo vidjeti. Nešto skroz čudno pada s neba. Ljudi! Daj, Tobi. Svi već znamo da je ovo priprema za neku od tvojih spački. Što je ovoga puta? Šokantna kvaka? Automatsko izvlačenje gača? Nemoj mi reći da je riba u gačama. Smisli više nešto novo. Ne, nije šala, ozbiljno. Morate doći van istog Možda trenutka. bi netko od nas trebao ići vidjeti. U redu, ja ću. Čekaj, a kamo ti ideš? Pa sad kad je Lukas već otišao, nekako sam se ponadala da je spačka. Imaš pravo, eto me. Ok, i gdje je... Big Spas, ti loviš. Nedostaje malo šećera. Vama je ovo smiješno? I ti bi tako mislio da nisi taj koji je obliven smijesom. Da, naravno, ali radi se o meni. Osim toga, rekao si da nije spačka. Pa i nije, to je umjetničko djelo, ljudska palačinka. Pa zar ne cijeniš umjetnost? Pa, svakako je impresivnije od ribice u gačama. Točno. I pričekajte samo da moje remek djelo bude spremno. Pači kva, bit će zvuk vašeg prokletstva. A i ovo će remek tijelo završiti na Lukasu, zar ne? Hej! Ovdje, vidite? Palo je s neba na haubu moje malene. Želim da se nekoga uhiti. Pilota, astronauta, nije me briga. Netko će platiti. Nešto zbilja čudno pada s neba. Wow, kao da sam vidovit. Bojite se mojih moći. Možda je samo slučajnost. A reći ću da nije. Zašto to radiš? Zar ne volite dramu? Kad smo već kod toga. Je li ovo normalno u vašem svijetu? Frajer u potkošulji sa zlatnim lancem, nažalost, fuj, jest. Mislio sam na padajuće meteorite. Ne, baš i nije. Problemi na Gormu? Ne bi bio ovdje da ih nema. Posvađao si se s doručkom. Nešto čudno pada na lebdeće tvrđave naroda zraka. Nisam siguran što je, ali otvorilo je još jedan dimenzionalni rascjep, pa u vašem svijetu padaju meteoriti i tko zna što još. Da, zato što sami meteoriti nisu dovoljni. S tim ludim rascjepima nikad se ne zna. Taj fenomen može poprimiti apokaliptične razmjere. Morate saznati kakav je to problem s narodom zraka. Oči života! Zraka! Vode! Šume! Zemlje! Otkrite nam ko je čuvar i dajte mu njegov tron! A čuvar izabran? Šuma! A to si ti, mali. Big Spas, ti ne loviš. Wow! Obožavam light show! Ok, knjiga putovanja kaže da se nalazite na vrhu jedne od lebdećih tvrđava zračnih gormita. Da, prilično sam sigurna da je knjiga u pravu. Tobi! Nisam čuo da je dotakla dno. Jeste li vi čuli? Taj kamen je moj! Tvoj narod je proklet, usamljeni orle! Znaš li, čak i da nisam toliko zao, uvijek bi se ovako smijao! To je okrutni paučnjak, glavni pomoćnik vulkanskog gospodara Magmiona. Riječima se ne može opisati koliko je zao. Turbo ultra mega zao.
Kladim se da je to negativac. Lukas, Već radim na energiji, frende. Po zakonu prirode, naređujem ti da vratiš kamen! koliko još do uleta? Nivo postignut. Vitalne moći svih stvorenja! Pretvorite nas u gospodare prirode! Odmah! Apsolutna moć vjetrova! Čarobne moći mora! Superiorna moć stijene! Super, bilo je i vrijeme! Oprosti, bio bih i brži da još uvijek nemam ostatke smjese za palačinke ispod pazuha. Hej, ponekad se treba žrtvovati za umjetnost. Žrtvovati? Jesam li ikada od tebe tražio da budeš palačinka? Ko ste vi? Ne brinite, mi smo profući. Jessica, ti preuzmi! Razveselit ću te. Netko drugi će nasjesti na tu foru. Je li zaista sad vrijeme za to? Meni je uvijek vrijeme za to. Pogodi tko je? Jessica! Znaš, mogao bi te otopiti. Nasmiješi se kiselini, slatkice. Osjeti snagu vatrenog čekića! Jessica! Je li to mene upravo spasio vatreni lik? Ovu dimenziju nikako ne razumijem. Ne vidim ih. Valjda je opasnost za sada prošla. Rekao sam, valjda je opasnost za sada prošla. Ne, ovo je samo početak. Dragulj koji je paučnjak ukrao samo je jedan sokolov kamen. Čarobno kamenje koje održava leteće tvrđave zračnih gormita u zraku. Ja čitam, okej? Znači, bez sokolovog kamenja? Bum, trast, au, au, pau. Hej, Ženko, Ej, ti, Orle, zovem se Jessica. ti možeš letjeti. Možemo prenijeti tvoje prijatelje na sigurno. A što ćemo s tvojim narodom? Ne možemo ih sve spasiti. Čekaj, možda i možemo. Orle, dođi sa mnom. Dečki, držite se. Održavaj me u zraku. Moram sve svoje moći usmjeriti na ovu zraku. Usporila je pad! Tak, bravo, Jessica, au! Stijena, jako je vruća. To je zbog otpora vjetra, kao kada svemirska letjelica silazi. Ili ćemo se stopiti, ili ćemo se spržiti. Zar ne postoji treća opcija? Zapravo postoji. Ne znam koliko ću moći ovo izdržati. Energija ti je pri kraju, Jess. Uspjela je! I to na vrijeme. Ostala je bez energije. I opet se pretvorila u ovo malo djevojačko stvorenje? Da, a tom malom stvorenju je ime još uvijek Jessica. Kakva je ovo čudna čarolija? Ta čarolija ne bi uopće bila potrebna da mi netko nije zatvorio oči svojim pipcima i dopustio paučnjaku da zbriše sa sokolovim kamenom. Okej, malo pretjeruješ. Vrlo sam zbunjen tvojom borbenom tehnikom. Kako ti u borbi pomaže kad suborcu prekriješ oči? Ne, vidiš, to nije borbena tehnika, već šala. Znaš ono, kao zezancija. Naravno, premda nikako ne shvaćam svrhu toga. Zašto to radiš? U redu. Trenutna kriza je prošla. Sada moramo pronaći paučnjaka i saznati zašto mu treba sokolovo kamenje. Dodatna misterija, možda da otkrijemo ko je do vraga bio onaj tip s čekićem. Ali Jessica prvo mora napuniti oko života. A i to bi mogao. Što znači da ti ostaješ ovdje, mali. Želiš reći da sam izabran za nešto? Nik, pa nije to baš neka velika stvar.
Pusti me da uživam u trenutku. Ono s pipcima bi trebala biti fora ili što? Pa ne mogu sva biti remek dijela. Znaš, ja isto volim izvoditi šale. Ali postoje trenuci kada čovjek mora biti ozbiljan kao... Imate patke u vrtu? Kak prokletstvo, moje remek dijelo, ali nema nikoga da ga pokrene, totalno će propasti. Ne! Aha, znači, to je tvoje remek dijelo? Ne znam, zašto ne probaš pa ćemo znati. Da, baš sam toliko glupa da sada nasjednem na tu foru. Lokić, što bi, frajeru? Činilo mi se da nešto čujem. Bi li mi pomogao? Kupio sam novu kuharicu. Otkad to imamo vodenično kolo? Tata, ne! Brzo, svi na pod! Ej, što? Pa što je ovo? Au! To je umjetnost. Evo, tata, ja ću te obrisati. Što bi mogao upotrijebiti? Trenutak. Dobar dan, gospodine. Ljudi, doznao sam nešto o onom mjestu na koje mi moramo ići brzo kao odmah. Oprosti, tata, ali znaš kako Lukas pokušava spasiti životinje? Pospremit ću kasnije. Bog. Potražio sam to sokolovo kamenje u knjigama i izgleda da ono nije bitno samo za tvrđave zračnih gormita, nego i za podizanje većih površina u zrak. Ako ih je paučnjak ukrao za lorda Magmiona, a nadam se da griješim, tada znam što će podići s kamenjem. Vulkani! Mnogo njih. Magmion koristi sokolovo kamenje kako bi ih podigao u zrak, a iz njih će poteći goruća lava koja će spaliti svijet. Reci im što smo još proračunali. Jake oluje s grmljavinom u Australiji, još palih meteorita u Sjevernoj Americi i spaljeno drveće u Africi. Jadno drveće. Planet je u opasnosti, a postaje sve gore, što znači da se rascijep širi. Morate zaustaviti paučnjaka i Magmiona prije nego što se oba naša svijeta raspadnu. Imam samo jedno pitanje. Pucaj. Zeznuo si tatu? Imaš li ti ikakve granice? Bilo je slučajno. Čekajte, ako idemo na Magmionov teritorij, treba će nam sva moguća pomoć. Još uvijek nismo pronašli onog gormita koji je spasio Jessicu. Netko bi ga trebao potražiti i vidjeti na čijoj je strani. Tražiti lava gormita kada moramo spasiti dva svijeta. To je totalno jadno. Pa tko bi to htio? A da povjerimo to šaljivom dječaku? Meni? Oči života su vam pune. Bolje da se i ti pretvoriš, Tobi, da se slučajno ne uvališ u nevolju. Žao mi je, Tobi, ali možda će ti ovaj zadatak dati vremena za razmišljanje. Razmišljanje? O čemu? Ja ne razmišljam. Čarobne moći mora! Mislim da ne volim kad me isključuju. Eto, to mislim. Možda i naučim nešto iz ovoga. Za početak bi mogao gledati oko sebe. Mislio sam da me samo trebaš pronaći, a ne i napasti me, ludo. Špionirao si nas tamo. Zašto nisi izašao i pristupio nam? Iskreno htio sam, ali kada sam vidio kako su se tvoji prijatelji ponijeli prema tebi, znao sam da ćeš shvatiti moju situaciju. Vidiš, i ja sam izopćenik. Detalji su neugodni, ali onoga dana kad me Lord Magmion izopćio, stvorio je svog najgoreg neprijatelja. Jedno koji bi mogao i vama biti koristan. Prijatelji su dobri. Volim prijatelje. Pa što si imao na umu? Nisam mogao spriječiti paučnjaka da ne ukrade sokolovo kamenje i odnese ga k Magmionu, ali znam tajni ulaz u njegov vulkan. Tko zna, možda ga i sredimo prije nego što se tvoji prijatelji pojave. I zajedno postanemo heroji dana. Ha? Sviđa mi se to. Ja sam Tobi, gospodar mora. Vatreni čekić.
Postoji li išta uzbudljivije od tajnog ulaza? Ne postoji. Paučnjače, dosadno mi je. Zašto je uvijek potrebno toliko da se organizira moja vatrena osveta? Sokolovo kamenje uskoro će biti na svome mjestu. Vaša visosti. Dobro je, nismo zakasnili. Ovi prijatelji još nisu stigli. Eno, pronašli su ulaz. Idemo, ako želimo biti heroji moramo požuriti. U potpunosti se slažem. Što ti je? Što radiš? Nikada ne vjeruj neprijatelju, dečko. Ljudi, živi ste. I ja sam živ. To su super stvari. Tobi, što ti radiš ovdje? Zar riječ izopćenje tebi ne znači ništa, vatreni Čekiću? Izopćenje je tako ružna riječ. Ne misliš li? Ja pripadam ovdje, među plamenove. Ne slušaj ga, gospodaru, ne trebamo ga. Možda, ali promijenit ćeš mišljenje kada vidiš što sam ti donio. Jesam li rekao izopćen? Zapravo mislio sam dobrodošao kući, brate. Ljudi, dajte, morate se napokon transformirati. Ovaj kavez od lave prevruće za moje vodene moći, a možda i za Nikove moći. Oči života su napunjene. Ne, preopasno je boriti se u blizini Sokolova kamenja. Biće sve u redu, vjeruj nam. Uostalom, ljudi, bili ste u pravu. Trebalo mi je da razmislim i od sada moje ću moći koristiti samo za dobro. A što bi to trebalo značiti? To znači da ću se pobrinuti za Sokolovo kamenje, okej? Vitalne moći svih stvorenja! Pretvorite nas u gospodare prirode, odmah! Apsolutna moć vjetrova! Superiorna moć stijene! Što se događa? Izgleda da će tvoji pokloni sami iskočiti. Uhvatite ih! Ja ću se pobrinuti za Sokolovo kamenje. Bio si odličan saveznik, Tobi, gospodaru mora. Ali došao je trenutak kada ćemo razvrgnuti naš savez. Hej, to mi je brat! Usamljeni orle, propuštaš svu zabavu. Nik, ja ću zločiste. A to je moj brat! Ti ga uhvati za ruke, a ja ću za noge. Fuj, ne želim uopće biti blizu njegove njuške. Uzet ću noge. Sada počinje Magmionova vatrena vladavina. Uzmite kipove! Prekasno! Sada vatreni Čekić kontrolira Sokolovo kamenje. A kada jednom potopim svijet rastopljenom lavom, i sam Lord Magmion će mi se pokloniti. Ljudi, ne možete ih pobijediti. Vaše moći se smanjuju. Odakle dolazi taj pakleni zvuk? Bolje ti je da provjeriš sve na sebi. Misliš da je ovo smiješno? Ne, mislim da je još uvijek puna vode, a ja upravljam vodom. Nikad ne vjeruj se zatonu. Hvala. Kako si to mislio? Isti se taj Magmion mora pokoriti tvojoj volji. Prognan? U potpunosti prognan. Moj narod i ja vam zahvaljujemo. Vaša strategija je bila impresivna. Pogotovo kad je vatrenog Čekića sredila plastična patkica. Sad razumijem. Čarobna energija Gorma! Trebao bih provjeriti kako je tata. Prije ili kasnije moram odraditi kaznu.
Znaš li, Tobi, da kada koristiš svoje zezatorske sposobnosti za dobro, to izgleda prilično spektakularno. Da, ali mislim da ću prestati sa spačkama na neko vrijeme. Već sam upao dovoljno nevolja zbog svoje umjetnosti. Ti to zoveš umjetnošću? Ovo je umjetnost. Da, Da, slažem se. Nauči me, majstore.